današnjem videu ćemo ukratko reći i prikazati sve što nas je oduševilo u Švedskoj. Arhitektura u Štokholmu je mješavina različitih stilova. Štokholm je također poznat po nazivu Nordic Venice, jer nalazi se na 14 otoka gdje se Lake Mälaren i more štokholmskog arhipelaga spajaju. Najpoznatije lokacije za posjetiti su Östermalm, Södermalm i Gamla-stan. Fika je jedna od najpopularnijih navika u kojoj Šveđani gotovo svakodnevno uživaju. To je kombinacija kave i neke slastice. Pa tko se ne bi brzo navikao na ovako nešto? Mene je osobno oduševilo svaki put kad sam pitao za slobodan dan. Neplaćeni naravno. Lagano sam se mogao dogovoriti sa šefom kuhinje. I baš mi je drago da je moguća takva fleksibilnost u slučaju da imam neku svoju obavezu za napraviti. A kad smo već kod posla, nismo osjetili da vlasnici firma u kojima smo nas dvoje radili šefuju na način da vise za vratom ili da dobacuju kako nešto ne valja i slično. Tu ako znaš posao, radi to što znaš, ne petljaš se previše u ono što nije tvoj posao jer nećeš biti nagrađen. U Švedskoj je veoma popularno da se svi rekreiraju od mlađih do najstarijih. Također neki poslodavci isplaćuju jednom godišnje svoje radnike sa poticajem koji se zove Frisk Vårdbidrag za neku od aktivnosti koji iznosi od 1000 do 5000 kruna. Često se mogu vidjeti da ljudi vani trče po svim uvjetima, pa čak i po kiši, snijegu i ledu, a neki sa dječjim kolicima. Oduševilo nas je kako je uređeno biciklističkim stazama. Kako nas dvoje svakodnevno vozimo bicikle, primijetili smo kako su vozači automobila i ostalih motornih vozila veoma oprezni. U Švedskoj jako puno ljudi koriste bicikle kao prijevoz jer su praktične i ekonomične. Ono što nas je oduševilo je zapravo koliko je ovdje sve jeftino. Ako uzmemo omjer zarade naspram troškova, ovdje je super jeftino. Kod nas doma radimo za 15 do 20 eura dnevno da bi kupili jednu vrećicu hrane. A u Švedskoj se taj novac zaradi u samo 1 sat i također se može kupiti jedna vrećica hrane. Što pokazuje koliko je zapravo jeftino u odnosu na Balkan. Cijene hrane i svega po cijeloj Europi su iste, a plaće toliko drastično različite. Pa se pitam, da li se to namjerno radi i našim ljudima? Da li nas namjerno vode u propast? Ovo sam izvukao sa jedne njihove stranice o studentima. Ovdje studenti primaju mjesečnu plaću u dobi od 16 do 20 godina. Ova ideja je zamišljena da potakne studente na učenje, motivacija za aktivnost i stvaranje osjećaja odgovornosti. Prema švedskom zakonu, država je obavezna plaćati mjesečnu stipendiju učenika srednjih škola u iznosu od 1050 kruna. Jedini uvjet je da ima 16 godina i da svi razredi pohađaju srednju školu. Lokalni studenti ne moraju se prijaviti za ovu potporu, ali stranci učenici moraju to učiniti. Školsko obrazovanje u Švedskoj je besplatno. Besplatni obroci su osigurani za sve učenike. Učenici dobivaju prijenosna računala u prvoj godini srednje škole i knjige se dijele besplatno. Recikliranje. Ovo smo već nekoliko puta spomenuli u svojim videima, ali moramo ponoviti jer to je kod njih nepisano pravilo i svi to poštuju. Sortira se u nekoliko posebnih kanti u domaćinstvu, a kasnije se prethodno sortirano smeće nosi u za to predviđene kante. Većina se otpada reciklira, a čak 50% se pretvara u energiju. Ako bi se mene pitalo šta bih htio od Šveđana kopirati kod nas na Balkanu, recikliranje bi bilo u samom vrhu. Oduševilo nas je koliko je Švedska zelena. 2/3 cijele švedske površine su šume sa ukupnom površinom 280.650 km2. Gdje dolazimo do sljedeće točke, a to je čist zrak. Čak i u centru Štokholma, pored svog prometa, nema otežanog disanja, te se može osjetiti svježina pri svakom udahu. Kako smo putovali biciklama 5,5 dana od Štokholma do Istada, imali smo priliku vidjeti jednim dijelom prirodne ljepote ove zemlje. Od planina, raznolikog drveća, jezera i raznih životinja. Svježa i čista voda. Švedska je jedna od rijetkih država koja ima dobru i čistu vodu i špine. Ali ono što je još bolje od toga su čiste vode sa fjordova i izvora na sjeveru Švedske. Midsommar. To je dan kad se slavi, kako bi to rekao, dolazak ljeta. I sad mi je jasno, nakon toliko duge, hladne i mračne zime, tko se ne bi veselio suncu, toplim danima i ljetu. Švedske ulice i grad su pusti tijekom augusta.
Većina ljudi u to vrijeme provode na selima ili planiraju godišnji odmor. Mogu reći da su ljeti temperature u Švedskoj idealne za sve vrste rekreacija. Još jedna lijepa stvar za vidjet su zeleni parkovi puni ljudi koji uživaju družeći se svakodnevno nakon ljetnih obaveza. Oduševila nas je spozna da se divlje životinje ovdje mogu slobodno kretati. Često sa našeg prozora iza zgrade vidimo zečeve, pa čak i lisicu i jelene u rano jutro ili kasno na večer kad se sve smiri. Oduševila nas je ravnopravnost spolova u Švedskoj. Prema Gender Equality indeksu iz 2017. Švedska je na prvom mjestu u Europi po ravnopravnosti spolova. Ravnopravnost je ujedno i dugogodišnji zadatak švedske vlade. Uz dovoljno razumijevanja, društvene, političke i ekonomske podrške, žene mogu imati ista prava kao muškarci, dok muškarci moraju proširiti svoje vidike i izaći iz tradicionalnih okvira.